Uoči nedjeljnih izbora za načelnicu općine Gundinci želio bih ovom prigodom dati snažnu potporu kandidatkinji Hrvatske demokratske zajednice Gordani Vuković, koja u svom programu u samo središte svojeg angažmana stavlja dobrobit poljoprivrednika, dakle temeljne grane kojom se bave naši stanovnici u Gundincima, kao i ono što je najbitnije, a to je izgradnja društvenog doma u Gundincima, te povećanje sadržaja za mlade, od onih najmlađeg uzrasta, dakle vrtići, pa do onih na čijoj perspektivi i čijem radu ovisi budućnost Gundinaca. Želim ovom prigodom dati snažnu potporu osobno kao zastupnik u Europskom parlamentu, zajedno sa kolegicom Ivanom Maletić, koja je posebno zadužena za europske fondove, da ćemo pomoći i Gundincima i Brodsko-posavskoj županiji u suradnji sa našim kolegom Danielom Marušićem, članom odbora regija, kako bi se ključni projekti u Gundincima financirali sredstvima europskih fondova. Pozivam vas da u nedjelju svojim glasom pomognete Gordani Vuković da postane odgovorna načelnica Gundinaca. Lijepi pozdrav!